Osmislite novi proizvod. Spoj tradicionalnog motiva, tehnike ili umijeća i atraktivnog proizvoda koji može uspjeti na suvremenom tržištu. To je kreativni izazov kojem je namijenjena donacija godine Zagrebačke banke od čak 300.000 kuna. Na javni natječaj koji zajedno raspisuju HOK i Zagrebačka banka pozvani su svi obrtnici koji trebaju osmisliti, prijaviti i prezentirati svoju ideju i novi proizvod. U projekt će se uključiti i Hrvatsko društvo dizajnera te stručnjaci iz Etnografskog muzeja, Muzeja za umjetnost i obrt te Škole za primijenjenu umjetnost i dizajn. Natječaj će se sastojati od 2 kruga. U prvom je odabir najboljih rješenja prepušten stručnoj komisiji, dok u drugom krugu sudjelujete svi vi i to na Facebooku, u aplikaciji u kojoj ćete moći upoznati različite obrtničke ideje i glasovati za najbolje. Na natječaju se pojavljuju 3 teme: odjeća, obuća i nakit, koja obuhvaća odjeću, obuću, galanteriju i nakit, dom i prostor u kojem mogu konkurirati razni predmeti za kućanstvo i opremanje interijera, te poslovna oprema i darovi, koja pruža priliku dekorativnim predmetima i suvenirima. Hrvatska obrtnička komora okuplja oko 86.000 obrtnika, a pribrojali se tome i zaposlenici obrta, to je kreativna i gospodarska snaga od gotovo 193.000 ljudi. Veliki broj obrtnika odabrao je Zagrebačku banku kao svoju poslovnu banku. Hrvatska obrtnička komora i Zagrebačka banka su s ostalim partnerima pokrenuli projekt Obrtnik i partner u kojem obrtnici dobivaju niz pogodnosti. Donacija godine Zagrebačke banke još je jedan značajan korak u toj suradnji i podrška obrtnicima.